U današnjoj emisiji ću vam govoriti o najvažnijim vitaminima za zdravlje vašega koljena. Ovo će biti emisija koja će biti jedna od najboljih emisija u životu koje ste gledali ukoliko imate artrozu koljena, bolove, otekline, ukočenost i slične vrste poteškoća. Govorit ću vam koji su vitamini najbitniji. Reći ću vam koje najveće greške radite na osnovu mog iskustva zadnjih 25 godina rada sa pacijentima. U drugom dijelu emisije ću vam dati super jednostavna rješenja kako ćete ove vitamine unositi najboljim mogućim formama uz najbolje svjetske dodatke prehrani. I krenemo prvo nešto o jako očitoga i ovo ćete se veliki broj vas prepoznati. Mi kada govorimo o artrozi koljena, primarno govorimo o jednoj bolesti koja je u nastajanju najčešće dugi niz godina. Ovo prevedeno znači ako ste sa 30 ili 40 godina dobili rane artrotske promjene koljena, vi ćete dugi niz godina osjećati određene simptome i kako vi u najvećem broju slučajeva ignorirate rane simptome bolesti, oni se tijekom vremena pogoršavaju. Ono što ja jako dobro znam, a ovakvih osoba sam vidio tisuće i tisuće i u mojoj ordinaciji, prvi korak onoga najgorega što sami sebi možete napraviti biti će u potpunosti ignoriranje prvih ranih simptoma bolesti. Jer vi kada bolest primijetite u onoj prvoj ranoj fazi, ona se daleko bolje rješava nego kada su faze i situacije puno gore. Konkretno ovo znači prvi rani faze oboljenja bolesti koljena, a najčešće to bude artroza koljena, očitovat će se u nečemu što će biti kao bol, ukočenost, možda male otekline ujutro kada se probudite. Najčešće probudite se u ranim jutarnjim satima i osjetite kako vaše koljeno ne radi baš kako treba. Međutim, vi ste se razgibali, prošetali, napravili pravi koraka par minuta i vaša bol, ukočenost je recimo prošla i ovo je bilo sasvim u redu i to traje nakon nekako mjesecima. Međutim, to su već prve naznake da vaša najčešća hrskavica kreće biti pod problemom. Najčešće hrskavica koja je specijalno tkivo u samome koljenu ili bilo kojem zglobu tijela počinje se oštećivati. Hrskavica se izleže, napukne, ošteti ili kako god iz raznih razloga. Što situacija ide dalje, nakon par mjeseci vaši bolovi, ukočenost, možda otekline, ne treba više par dana ujutro, nego traju možda pola sata, sat vremena. I kakva situacija se sve više razvija u negativnom kontekstu i sa vremenom značajno imate pogoršanje u smislu bolova, ukočenosti i otekline. I šta onda vi radite, moji dragi gledatelji? Ignorirali ste prve rane simptome bolesti koji su vam trajali mjesecima, nekom čak i godinama. Uz loš način života, vi prvo što radite, a što je najgore što možete zamisliti, vi za vaše bolove, ukočenost, otekline radite šta? Naravno, moji dragi gledatelji, uzimate tablete. Tablete za bolove, jer je to najlakše, tako? Popijete tableticu i vaši bolove, ukočenost prođu u nekom kratkom vremenskom periodu. Ono što vi ne znate, niti jedna tableta, niti jedna injekcija sintetskog tipa vama ne liječi bolest. Ona samo vama u kratkom vremenskom periodu smanji simptome bolesti, a unutar koljena i hrskavice i dalje situacija ide sve gore i gore. I što vi sa vremenom više pijete tableta, vama je situacija sve gore i gore, a što zapravo nikako nećete zapravo htjeti, jer je to nešto najgore što možete zamisliti. Jako zanemarujete zdrav način života, zanemarujete zdravu prehranu i zanemarujete, zapravo najčešće ne znate, uzimati kvalitetne dodatke prehrani. I s vremenom, kako ta situacija se razvija, vi razvijate jako velike probleme vezane sa svim vašim simptomima, onda kasnije dobivate osim injekcija, osim more tableta, zadnja faza bolesti i oboljenja je naravno operacije koljena. I ovo sve vi prolazite, ono što bih htio napomenuti. Da išta od toga djeluje kako treba i da djeluje kako treba tablete, injekcije, operacije, logično bi bilo da razmišljamo da danas imamo najmanje osoba u povijesti sa samim artrotskim promjenama koljena. Međutim, reću vam, moji dragi gledatelji, nešto sasvim drugačije. Mi danas više nego ikada u povijesti imamo bolesnih koljena, artrotskih promjena koljena. Dakle, ne samo da ovo sve što radimo, dakle, ignoriramo simptome, uzimamo tablete, injekcije, operacije, da smo radi toga savršeno zdravi, upravo suprotno. Nikad više u povijesti i svake godine sve gore imamo bolesnih osoba od artroze koljena, jer svi radimo ovo što sam napomenuo. Vi, ako mislite ikada u životu artrozu koljena rješavati i spriječiti na najbolji mogući način, morate zdravo živjeti i morate unositi ciljane minerale, vitamine, nutrijente koji sprečavaju upalište
štiti hrskavicu vašega koljena. Jel tako, moji dragi gledatelji? Moja prva preporuka danas će biti apsolutno redovito korištenje jednog vitamina koji se naziva vitamin C. Većina ljudi zna da je vitamin C važan za imunološki sustav i borbu protiv prehlada i drugih infekcija. Ali također igra glavnu ulogu u zdravlju vašeg vezivnog tkiva, jer je potrebno za proizvodnju kolagena. Kolagen je glavna komponenta svih vezivnih tkiva i pomaže u sprečavanju i zacjeljivanju rana. Jedna od glavnih funkcija vitamina C je popravak i održavanje kostiju i hrskavice. Osobe koje imaju problematičnu hrskavicu koljena vjerojatno imaju nedostatak vitamina C. Vitamin C, također poznat kao askorbinska kiselina, je vitamin topiv u vodi, koji se nalazi u mnogim vrstama voća i povrća. Koja je preporučena dnevna doza? Kao dodaci prehrani uzmite ga minimalno 500 mg dnevno, a koje su namirnice sa najvećom koncentracijom vitamina C. To će biti kivi, paprike, naranče, jagode, papaja, ananas, grejp, brokula, mango, rajčica, recimo špinac su namirnice koje ima ogromnu količinu koncentraciju vitamina C. Molim te, moji dragi gledatelji, ovo zapamtite. Vitamin C je jedan od najbitnijih vitamina za zdravlje vašeg koljena. Ne samo da utječe ciljano na oštećenja hrskavice, kao što i jako dobro znate, u artrotskim promjenama koljena vaša hrskavica se uništava iz nekakvih razloga. Najčešće loša prehrana, kroničan nedostatak recimo vitamina C ili rekli smo uzimanje lijekova, injekcija i sl. Vi želite u vašem tijelu svakodnevno uzimati hranu bogatu vitaminom C ili visoko kvalitetne dodatke prehrani koji će vama taj vitamin C nadoknaditi kako vama treba. Moja druga preporuka će biti apsolutno vitamin D. Vitamini su supstance koje mi ne možemo sami stvoriti u tijelu osim vitamina D. Zato ga možemo smatrati hormonom. Kemikalije koje se nalaze u našoj koži prilikom izlaganja sunca stvaraju previtamin D3, koji se iznimno brzo pretvara u vitamin D3. Takav vitamin naše tijelo pohranjuje u masnim naslagama ili putem krvotoka odlazi u jedro. Tamo nastaje aktivni oblik vitamina D koji se naziva kalcidiol ili 25-OHD. Vitamin D je ključan za razvoj i održavanje zdravih kostiju. Odgovarajuće količine mogu pravilnu apsorpciju kalcija, što je potrebno za potporu strukturi i funkciji kostiju i zuba. Također igra ulogu u prevenciji i liječenju i pogoršavanju hrskavice. Prema istraživanjima razina vitamina D igra ulogu u razvoju i napredovanju osteoartritisa. Koliko vam vitamina D treba svaki dan? Neka preporučena dnevna doza je oko 1000 internacionalnih jedinica svaki dan. Međutim, ponekad se te doze značajno povećavaju. Molim vas, ovo nešto jako dobro shvatite. Praktično nijedan mineral i vitamin mi u našem tijelu ne možemo proizvesti, zato ga trebamo svaki dan unositi u naše tijelo. Naši stariji i osobe koje su živjeli u nekakvim prošlim vremenima prije 50, 100, ne znam koliko godina unatrag, jeli su puno zdraviju hranu, jer ta hrana nije bila krcata herbicidima, pesticidima i raznim kemikalijama koje kasnije mi unosimo u naše tijelo i nutritivno imaju nikakvu vrijednost. Zato smo mi u velikom nedostatku svih ovih bitnih minerala i vitamina, barem većina nas, jer jedemo jako lošu hranu. Jedini vitamin praktično kojeg mi danas znamo da mi njega možemo proizvesti u tijelu, a da ga ne trebamo masovno unositi putem hrane ili dodataka prehrane, vitamin D. Međutim, ovdje dolazimo do još jednog velikog problema. Izuzetno veliki broj osoba, preko 80% osoba ima kroničan nedostatak vitamina D, a da opet toga niste svjesni. Zašto je to tako? Zato što je glavni izvor vitamina D sunce. Prevedeno znači, mi bi svaki dan trebali 30 minuta do sat vremena provesti na sunčevoj svjetlosti, pa da sunce nam padne na kožu, na lice, kako god, i da se ono kasnije pretvori u našem organizmu. Modern čovjek kao takav provodi, čujte ovu informaciju, ovo je nevjerojatno interesantno, to sam neki dan u svojim istraživanjima otkrio, 95% odraslog života modernog čovjeka mi provedemo u zatvorenim prostorima. Konkretno znači, skroz smo u stanovima, kućama, autima i mi jako malo vremena provodimo na otvorenom prostoru, a još manje provodimo vremena na suncu. Naši stariji generacije prije su puno više bili aktivniji, imali su normalnu tjelesnu težinu i izlagali su se suncu. I mi dolazimo do ovog problema artroze koljena. Kronični nedostatak vitamina D sigurno negativno utječe na artrozu koljena i zato vam treba i vitamin D. I moja treća preporuka će biti vitamin K. Vitamin K važan je hranjivi sastojak topiv u mastima,
koji je našemu tijelu potreban za funkcije poput zdravog zgrušavanja krvi, zdravih kostiju te zdravlje srca. Dolazi u dva oblika vitamin K1, filokinon, nalazi se u listnatom povrću, voću i nekim biljnim uljima. Vitamin K2, menakinon, koji se nalazi u mliječnim proizvodima, fermentiranoj hrani i životinjskim proizvodima. Naše tijelo treba kalcij za izgradnju i održavanje kostiju. Kad razgrađuje kalcij u našem tijelu, vitamin K2 aktivira protein koji pomaže da se mineral veže za naše kosti kako bi obavili svoj posao. Studije pokazuju da veći unos K2 poboljšava gustoću kostiju i smanjuje rizik od prijeloma kostiju. Vi ga koristite u zdrave masnoće poput maslinovog ulja ili kokosovog ulja. Svi ovi nutrijenti kao i vitamini koji su topivi u mastima, oni se puno bolje apsorbiraju u našem tijelu kada jedemo zdrave masnoće, kokosovo ulje, maslinovo ulje, recimo orašaste plodove, sjemenke i sl. Ovo lijepo shvatite, moji dragi gledatelji. Vitamin C, vitamin D i vitamin K su ključni vitamini koji vama mogu rapidno spriječiti nastanak artroze koljena ili ukoliko ih imate da ih rješavate na najbolji mogući način. I sad dolazimo do onog našega rješenja. Mi kada imamo artrozu koljena ili još bolje želimo prevenirati artrozu koljena i želimo unositi namirnice kao što sam sada rekao. Nažalost, mi živimo u vremenima kada jako mali broj osoba jede visoko kvalitetne namirnice, praktično nitko. I što se nama događa, moji dragi gledatelji? Mi desetljećima, dakle vi ako imate 50 godina, imate 60 godina, već imate desetljeće unosa one hrane koje kupujete najčešće u dućanima. Mislim da ste i sami svjesni da ona hrana koju mi danas kupujemo u dućanima nije zdrava za nas, jel tako? Jer ona nama neće nikad naškoditi u mjesec, 2, 3, ali vi ako tako nešto jedete 5 godina, 10 godina, 15 godina i više, dakle morate biti svjesni da hrana i namirnice koje mi jedemo ne omogućuju nama kvalitetnu dozu minerala i vitamina svaki dan. I ono što najviše zanemarujete, jer vas niko nikada nije učio, da minerali, vitamini, esencijalne masne kiseline i ostali nutrijenti nas čine zdravima. Mi nikada nemamo, prevedeno kada ih ne unosimo uz hranu koju bi mi trebali unositi, šta se nama događa? Normalan kroničan nedostatak ovih vitamina i minerala. Da li vi imate kroničan nedostatak minerala i vitamina? To je praktično 100% sigurno. Da li znate koji vama mineral i vitamin fali ili nešto drugo? Vi to ne znate jer nikada niste radili pretrage, određene testove koji će vama utvrditi da li imate određen nedostatak ovih minerala i vitamina i nikada niste došli do te situacije da saznate što se zapravo događa. I ne znate naravno simptome jer vas niko nikada nije učio, educirao osim mene ovih zadnjih 5 godina. Vjerujte mi, ovo vam govorim radi moje dobre volje. Svi moji pacijenti koji su počeli zdravo živjeti, svi moji pacijenti koji su počeli prakticirati nešto što se naziva isprekidani post, koji je daleko najzdraviji režim prehrane na svijetu, uz unos kvalitetnih nutrijenata, prirodnih lijekova su značajno riješili probleme i spriječili daljnja oštećenja artroze koljena. Dakle, ne možete loše živjeti, ne možete unositi tablete svaki dan u vaše tijelo, ne možete primati operacije, niti će vas ili zapravo injekcije u vašem tijelu i očekivati da ćete biti zdravi. Nećete sigurno biti zdravi. To vam je put samo da budete sve gore i gore. Moja osobna preporuka je počnite zdravo živjeti. Kontrolirajte svoju tjelesnu težinu. Ili ukoliko imate 5, 10, 15, 50 kila viška, na vaša koljena strašno pada veliki teret. Normalna tjelesna težina, isprekidani post, unos pravilne hrane što najčešće nećete unositi i unos prirodnih dodataka prehrane koji će vam pomoći. I onda mi na ovu situaciju rješavamo kako treba. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike,
Bliskog istoka, Australije ili Azije. Ja vam danas radim sa cijelim svijetom. Možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konzultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.